A što se tiče poslodavaca IT u ITU, pa evo, spomenuli smo što se radi. Dakle, radi se na konstantnom povećavanju plaća nekoliko puta godišnje onima koji to zasluže i to u iznosima koji daleko nadmašuju inflaciju koja je trenutno na snazi. Radi se na transparentnosti plaća, radi se na stok optionsima, na ponudi stok optionsa. Mislim da to je to isto nešto neminovno što će, što će se morati firme prilagoditi kako tako. Ne? pa makar ne bile na burzi, ne znam kako će to zakonski riješiti, ali morat će po meni, sigurno. Ne? A ovi drugi benefiti, džimovi, team buildingsi, relax rumovi, to je potpuno nebitno. Potpuno nebitno. Ti moraš platiti čovjeka onoliko da si sve te gluparije sam može priuštiti.